Kao i do sada, najviše kaznenih dijela je iz domene krađa i teških krađa. Njih čak 13 od 16 zabilježenih iz opće kriminaliteta. Da je trend porasta ovih kaznenih dijela još uvijek aktualan, dokazuju i novi, ali i stari slučajevi, od kojih se neki privode kraju. Tako je završeno krim istraživanje na dvojice mladića koji su pod sumnjom počinjenja kaznenog dijela razbojništva. 22-godišnjakom i 24-godišnjakom iz Slavonskog Broda zbog sumnje u počinjenje kaznenog dijela razbojništva. Oni su osumnjičeni da su 23. lipnja ove godine oko 22 sata počinili kazneno djelo razbojništvo nad djelatnicom jedne sportske kladionice u Slavonskom Brodu. Policija protiv obojice mladića podnosi nadležnom državnom odvjetništvu kaznenu prijavu za kazneno djelo razbojništva. Policija je dovršila kriminalističko istraživanje na 22-godišnjakom s područja općine Orijovac zbog sumnje u počinjenje kaznenog djela teške krađe. Mladić je osumnjičen da je u noći 25. na 26. lipnja ove godine zajedno sa još jednom muškom malodobnom osobom provalio u vikend kuću na području općine Orijovac, odakle je otuđeno preko 100 litara goriva, što dizel i benzina, jedan trimer za šišanje trave, dvije bušilice, jednu plinsku bocu, set alata, jedno kuhalo, čime je vlasnik oštećen za više tisuća kuna. Uhićen je i jedan 46-godišnjak iz Slavonskog Broda zbog sumnje u kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i prometa drogama. Od osumnjičenog muškarca policija oduzela 7 stabljika indijske konoplje visine od 38 do 118 cm koje su bile zasađene na području Slavonskog Broda. Policija protiv muškarca podnosi kaznenu prijavu. U petak oko 10 sati na graničnom prijelazu Slavonski Šamac na ulazu u Republiku Hrvatsku, graničnom kontrolom policije i carine u osobnom automobilu slovenskih registracija, kojima je upravljao 34-godišnji Slovenac, pronađeno je preko 900 komada tableta koje sadrže tvari koje se nalaze na popisu psihotropnih tvari i opojnih droga. Policija će protiv 34-godišnjeg slovenskog državljanina nadležnom državnom odvjetništvu dostaviti kaznenu prijavu za kazneno djelo neovlaštene proizvodnje i prometa drogama. I za kraj jedna bizarna prometna nesreća u kojoj se teško ozlijedio 59-godišnjak koji je upravljao biciklom pod utjecajem alkohola. On se sa 2,3 promila vozio Krešimirovom ulicom i u jednom trenutku izgubio nadzor nad biciklom te pao na kolnik. Liječnička pomoć pružena mu je u bolnici u Slavonskom Brodu gdje je i zadržan na daljem liječenju. Policija će protiv vozača bicikla podnijeti odgovarajuću prekršajnu prijavu.